Predlažem da usvojimo ovo očitovanje. Tko je za? Tko je suzdržan? Tko je protiv? Dobro, imamo tri ministra koji su protiv, dakle kolege Orepić, Dobrović i Šprlje. Zahvaljujem, molim da to konstatiramo. Molim tajnicu vlade da pripremi odluku o razrješenju tri MOST-ova ministra. Hvala vam lijepo. Nastavljamo sjednicu vlade. Točka 6. Riječ je o prijedlozima o visini naknade troškova izborne promidžbe. Izvolite. Hvala vam lijepo, gospodine predsjedniče.